Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na još jednu video lekciju matematike za peti razred. Ja sam Bosiljko Đerek, a danas se nastavljamo baviti decimalnim brojevima i njihovim svojstvima. Za današnji sat matematike bit će vam potrebna bilježnica, olovka, gumica i puno koncentracije. Ako slučajno nemate sve sa sobom, pauzirajte video na kratko. Na prošlom satu matematike naučili smo kako svaki decimalni broj ima dva dijela. Cijeli dio, dekadski dio i decimalni dio. Ta dva dijela razdvojena su decimalnom točkom. Evo, ovo je cijeli dio našeg broja. A ovo je decimalni dio našeg broja. Cijeli dio iz broja iz našeg primjera iznosi 34.123, a kad pogledamo decimalni dio vidimo kako on ima tri znamenke iza decimalne točke. Kažemo kako ima tri decimalna mjesta. Za broj iz našeg primjera možemo reći kako on ima tri decimala. Idemo zajedno riješiti sljedeći zadatak. Odgovorit ćemo na pitanje koliko decimala imaju sljedeći brojevi. Nećemo ovaj zadatak pripisivati u bilježnicu, nego svako od vas neka kada se pojavi broj naglas odgovori koliko on ima decimala. Dakle, prvi broj ima jednu znamenku iza decimalne točke, što će reći kako on ima jednu decimalu. Drugi broj ima dvije znamenke iza decimalne točke, odnosno kažemo kako on ima dvije decimale. Treći broj nema decimalne točke, a nema ni znamenke posle, ovo je prirodan broj, on nema decimalnih mjesta. Četvrti broj ima jedno decimalno mjesto, jednu znamenku iza decimalne točke. Peti broj, on ima tri znamenke iza decimalne točke i kažemo kako on ima tri decimale. Šesti broj ima pet znamenaka iza decimalne točke i kažemo kako on ima pet decimala. A posljednji broj je prirodan broj i on nema decimala. Idemo se sada prisjetiti kako se izgovaraju, kako se čitaju decimalne brojeve. Naravno, poslužit ćemo se tablicom mjesnih vrijednosti. Decimalnom broju na neki način njegov ime, njegov naziv daje njegov decimalni dio. Na primjer, evo imamo broj. I idemo ga sad smjestiti u tablicu mjesnih vrijednosti. Prvo ćemo pogledati cijeli, dekadski dio. Na mjestu jedinica nalazi se znamenka 5, a na mjestu desetica znamenka 7. Što znači da naš broj ima 7 desetica i 5 jedinica. Idemo sada pogledati decimalni dio. Na mjestu desetinki nalazi se znamenka 0. Naš broj dakle ima 0 desetinki. Sljedeće mjesto idu znamenke stotinki. U našem slučaju to je znamenka 2. Naš broj ima 2 stotinke. A znamenka tisućinki našeg broja je znamenka 6. Na kraju čitanja našeg decimalnog broja čitamo, odnosno izgovaramo zadnju decimalu. Dakle, naš broj čitamo 75,26 tisućinki. Kao da pročitaš dva broja razdvojeno, oni su odvojeni decimalnom točkom, to bi u našem slučaju bili brojevi 75 i broj 26. Kod prvog broja dodaješ cijelih ili cijela, a za drugi dio, za drugi broj, pogledaš koja je to zadnja njegova decimala. Dakle, u ovom našem slučaju čitamo 75,26 tisućinki, zato što je zadnja decimala tisućinka. Evo zadatka za vas. Ovaj zadatak ne treba prepisivati u bilježnicu, nego samo pažljivo na glas pročitati decimalne brojeve. Dakle, naš prvi broj čitamo 4,8 tisućinki. Naš broj ima tri decimalna mjesta, izgovaramo zadnju decimalu, to su u ovom slučaju tisućinke. Drugi broj čitamo 0,
tri desetinke. Kako čitamo treći broj? 17,4. Četvrti broj čitamo 2,517. Peti broj u nizu je prirodan broj, to je naravno broj 5. Treći zadatak je prvi zadatak koji pišete u bilježnicu. Dakle, treba zapisati sljedeće decimalne brojeve. To su brojevi. Možete u ovom trenutku napraviti jednu pauzu, prepisati pažljivo zadatak, razmisliti i zapisati svoje odgovore. Kada ste spremni, možemo zajedno provjeriti rješenja. Dakle, naš prvi broj je broj 7,8. Naš drugi broj ima dva decimalna mjesta, to su 8. Dakle, čim smo čuli riječ stotinke, odmah nam to sugerira kako ćemo u poslije točke imati dva mjesta. Što se tiče cijelog dijela, on je ovdje u ovom slučaju 0. Treći broj, 8. Pogledaj razliku između primjera B i primjera C. U primjeru B smo imali stotinke, dakle moraju biti dva decimalna mjesta, a u primjeru C desetinke, pa onda mora biti samo jedno decimalno mjesto. Posljednji primjer, 3, to ćemo prvo zapisati. Čim smo pročitali riječ stotinka, odmah nam to sugerira kako imamo dvije decimale. I onda ćemo te dvije decimale popuniti brojkom 19. Tablica mjesnih vrijednosti podsjetila nas je kako se svaki broj može rastaviti, napisati kao zbroj umnožaka. Evo naš primjer, 75,26. Možemo zapisati kao umnožak 7 puta 10 plus 5 puta 1 plus 0 puta 1 desetina plus 2 puta 1 stotina i plus 6 puta 1 tisućina. Za cijeli dio našeg broja to su umnožci znamenki i dekadskih jedinica, a za decimalni dio to su ponovo umnožci znamenki i dekadskih razlomaka. Naš decimalni broj 75,26 možemo zapisati na još nekoliko načina. Znači riječima, kao mešoviti broj ili kao dekadski razlomak. Ono što je bitno za zapamtiti, svih ovih pet prikaza predstavljaju istu vrijednost, isti broj. Evo zadatka za vas. Pauziraj video na kratko, zapiši zadatak u bilježnicu, a onda zapiši svoje odgovore. Kada budeš gotov, kad provjeriš što si radio, ponovo pokreni ovaj video. Evo sada ste gotovi i primijetili ste da je u sva četiri slučaja riječ o istom decimalnom broju. 507,103. Evo ide zadatak za vas. U bilježnicu prepišete zadatak. Pažljivo razmislite i zapišete svoja rješenja. U ovom trenutku je dobro pauzirati video, zapisati svoja rješenja, a onda kad budete gotovi, kad provjerite to što ste radili dva ili tri puta, onda pokrenete video ponovo. Dakle, za prvi broj pogledamo cijeli dio. On ima 4000 i još 70. Dakle, naš cijeli dio iznosi 4070. Pa možemo to i napisati 4070. Dodamo decimalnu točku. I sada idemo pogledati koliko decimala treba imati ovaj broj. Odgovor na ovo pitanje nam u stvari daje najveći nazivnik koji ovdje imamo, to je nazivnik 1000. On ima 3 nule, pa naš broj mora imati 3 decimalna mjesta. Dakle, na poziciji desetinki je znamenka 3, stotinki nemamo pa ćemo pisati nulu,
i na poziciji tisućinki će biti znamenka 9. Naš drugi broj je jednostavniji, na neki način. On ima 62 cijela i 53 stotinke. Treći broj ima 29 cijelih i sad tu vidimo da piše 4 tisućinke. To nam sugerira kako će ovaj naš broj imati 3 decimalna mjesta. Jedno za desetinke, jedno za stotinke i jedno za tisućinke. Na poziciji za tisućinke ćemo staviti znamenku 4, a ova prazna mjesta ćemo popuniti naravno nulama. Zadnji broj u nizu ima 0 cijelih i pošto opet imamo tisućinke, imat ćemo ponovo 3 decimalna mjesta i popunimo ih redom. Slijedi zadatak za vas. Razmislimo, pauziramo video i zapišemo svoja rješenja, provjerimo nekoliko puta ako treba i onda pokrenemo video ponovo. Kada ste spremni, evo možemo pogledati rješenja. Dakle, naš prvi broj ima 12 cijelih i 3 stotinke. Stotinke nam kaže kako ćemo imati 2 decimalna mjesta i predvidimo 2 decimalna mjesta. Ja sam to ovdje predvidio sa ove dvije crtice koje vidite. Popunimo na mjesto stotinke i znamenka 3, a desetinke ćemo popuniti nulama. Dakle, naš broj ima 12 cijelih, 0 desetinki i 3 stotinke, odnosno čitamo ga 12 cijelih, 3 stotinke. Drugi broj iz primjera ima 20 cijelih i 43 tisućinke. Ove tisućinke, tisuća koja ima 3 nule, kaže nam kako naš broj ima 3 decimalna mjesta. I u ta 3 decimalna mjesta ćemo redom zapisati prvo 43 tisućinke i još ovu praznu desetinku popuniti nulama. Treći primjer koji ste, nadam se, riješili točno. Dakle, to je broj koji ima 2 decimalna mjesta, jer u nazivniku vidimo kako imamo 2 nule. Znači, naš dekadski razlomak u nazivniku ima dekadsku jedinicu 100, pa u nazivniku mora imati 2 nule. I sada idemo popuniti mjesta. Dakle, možete pogledati brojnik. Brojnik ima 5 različitih znamenaka. Dakle, naš decimalni broj ukupno mora imati 5 različitih znamenaka. Neki će biti u dekadskom, odnosno cijelom dijelu, neki će biti u decimalnom dijelu. Dakle, naš broj ima 301 cijeli i 3 stotinke. U stvari, čak nekako kraće da to još pojednostavimo. Dakle, ako je broj zapisan točno ovako kao dekadski razlomak, onda prvo pogledati koliko ima decimalnih mjesta. Odgovor na to vam pitanje daje dekadska jedinica iz nazivnika. Koliko nula, toliko decimala. Dakle, naš broj mora imati 2 decimale. Znači, mogli ste zapisati 30.103 i odbrojati samo 2 mjesta. Zadnji primjer. Dakle, 10.000 je u nazivniku, pa naš broj mora imati 4 decimalna mjesta i onda samo ih redom popunimo. Dakle, pročitat ćemo zadnji broj, 2 cijela, 5.103, 10 tisućinke. Idemo sada pogledati zajedno jedan zanimljivi primjer. Idemo zajedno nacrtati jedan kvadrat. Pošto je vaša bilježnica sa kvadratnom mrežom, onda ja predlažem da napravite kvadrat 10 puta 10 ili 5 cm puta 5 cm. Inače, jedan kvadratić ima stranicu duljine 5 mm, ukupno dakle 5 cm. Znači ćemo kvadrat podijeliti na jednake dijelove. 1, 2, 3. Dakle, kvadrat smo podijelili na 10 jednakih dijelova, podijelili smo ga na desetine. Zašto ovako? Pa naravno, radimo decimalne brojeve, a decimalni brojevi su samo jedan poseban način zapisivanja dekadskih razlomaka, pa u stvari sve što budemo predstavljali je u stvari jedan dekadski razlomak zapisan na taj skraćeni decimalni način. Jedan dio našeg kvadrata ćemo obojati. Evo, koji dio kvadrata smo obojali? Naravno, odgovor na to pitanje je obojali smo 3 desetine kvadrata.
Mi znamo ove tri desetine sada zapisati kao decimalan broj i to će biti 0,3. Idemo sada naš kvadrat još dodatno podijeliti, ponovo na 10 dijelova. Prvi put smo ga dijelili vertikalno, sada ćemo ga podijeliti horizontalno na 10 jednakih dijelova. Znači, jedan puta smo podijelili na 10 i sad dijelimo dodatno na 10. 10 podijeljeno sa 10. 10 puta 10 u stvari bilo bi 100 jednakih dijelova. Dakle, mi smo naš početni kvadrat u ovom slučaju podijelili na 100 jednakih dijelova. Idemo pogledati koji dio kvadrata je obojan. Kada biste išli prebrojavati kvadratić po kvadratić, vidjeli bi da ukupno je obojano 30 od 100, od 100 ukupno kvadrata, odnosno kao decimalan broj to bi bilo 0,30 stotinki. Dakle, 30 i 30 stotinki predstavljaju isti dio našeg kvadrata. To možemo i zapisati. Na isti način naš kvadrat bismo mogli podijeliti na još dodatnih 10 dijelova, pa bi umjesto naših stotina, odnosno stotinki kao decimalan broj, naš kvadrat podijelili na tisućinke, odnosno na 1000 jednakih dijelova. I onda bismo opet vidjeli da bi 300 tisućinki bilo isto što i 3 desetinke, odnosno 30 stotinki. Na isti način bi mogli u stvari dalje nastaviti dijeliti i dobili bi jedan niz brojeva koji su svi međusobno jednaki, a razlikuju se jedino po broju nula. Dakle, mi u stvari našem decimalnom broju možemo s desne strane dopisivati nula, a da mu se vrijednost ne promijeni. Dakle, samo s desne strane. Isto tako i obrnuto. Ako imamo broj poput ovoga, njemu možemo izbrisati, maknuti nule, opet s desne strane, sve dok ne dođemo do neke decimale koja je različita od nule. Dakle, mi ne bismo ovdje smjeli brisati, micati ovo nulu sa pozicije desetinki i zapisati da je ovo jednako 12,45 stotinki, jer to ne bi bilo točno. Ovo je naš broj, sad kada ga pročitamo, glasi 12,45 tisućinki. Evo jednog jednostavnog zadatka za vas. Dakle, prvo zapišete ovako kako je zadano. A potom zapišete sljedeće brojeve bez nepotrebnih nula. Možete u ovom trenutku pauzirati video, razmisliti i riješiti zadatak. I onda idemo zajedno pogledati rješenje. Evo da ćemo još sekundu dvije. Dakle, prvi broj, maknemo dvije nule i on je jednak 3,404 tisućinke. U drugom broju možemo maknuti ukupno 1, 2, 3, 4 nule. I dobit ćemo broj 23,5 stotinki. U trećem broju nijedno od ovih 5 nula ne smijemo micati, jer bismo onda promijenili vrijednost broja. Dakle, mičemo samo one nule koje se nalaze s desna. Zadnji broj možemo maknuti do i decimalnu točku, jer u stvari ovdje nam se skriva jedan prirodan broj. Evo novog zadatka za vas. Dakle, zadatak prepišemo u bilježnicu. Razmislimo. Pažljivo dopunimo. Provjerimo. Video je zgodno pauzirati na kratko. I onda kad ste spremni, zajedno ćemo provjeriti rješenja. Dakle, naš prvi broj ima 5 desetinki. Drugi broj, drugi primjer, ima 50 stotinki i možemo pisati da je 1,5 desetinki jednako 1,50 stotinki. Treći broj ima 500 tisućinki. Dakle, morali smo dopisati dvije nule. Možemo broj pročitati kao 1,500 tisućinki. A naš broj 1,5 desetinki ima 5000 desetisućinki i sad ćemo to zapisati kao decimalan broj. U cjelini s razlomcima bavili smo se postocima i promilima.
Idemo sad naučiti kako se postoci i promili zapisuju u obliku decimalnih brojeva. Dakle, naučili smo zapisati 45% kao 45 stotina. Dakle, sad nam je jednostavno to zapisati kao decimalan broj, to bi bilo 0,45 stotinki. Drugi primjer, 8%, to je 8 stotina. Sad ćemo to zapisati kao decimalan broj, to će biti 0,8 stotinki. Treći primjer, 125%, dakle to bi bilo 125 stotina, odnosno kao decimalan broj 1,25 stotinki. Nakon primjera slijedi zadatak. Tablicu prepiši u bilježnicu. Razmisli i popuni redak po redak. Opet napravi jednu kratku pauzu. Kad si gotov sa zadatkom, sa provjerom svog zadatka, možeš ponovo pokrenuti video. Dakle, u prvom retku imamo 46% je 46 stotina, odnosno kao decimalan broj to bi bilo 0,46 stotinki. Drugi redak, 135 stotina, to bi bilo 135%, a kao decimalan broj to bi bilo 1,35 stotinki. Treći redak. Dakle, prvo smo zapisali 4 desetinke i sjetili se da je to u stvari 40 stotinki, odnosno zapisali kao dekadski razlomak kao 40 kroz 100 i sad je to jednostavno zapisati kao postotak, to bi bilo 40%. Za kraj ćemo malo grupirati svojstva razlomaka i decimalnih brojeva. Vidjet ćemo što im je to zajedničko. Dakle, i razlomci i decimalni brojevi predstavljaju dio neke cjeline. Oni mogu predstavljati 1,2 cijela, ali u principu izmislili smo ih doslovno zbog toga jer smo morali zapisati dio neke cjeline. Razlomci mogu imati bilo koji nazivnik, ali on mora biti različit od nule, jer naučili smo u drugom razredu dijeliti s nulom ne smijemo i naravno i razlomak ne dijelimo s nulom, dakle u nazivniku ne smije biti nula. Što se tiče decimalnih brojeva, decimalni brojevi, oni u nazivniku, kad ih se zapiše kao razlomak, oni u nazivniku imaju 10, 100, 1000, zato jer su to u stvari samo dekadski razlomci zapisani na jedan drugačiji način. Razlomci se zapisuju sa razlomačkom crtom, a decimalni brojevi zapisuju se s decimalnom točkom. Naravno, za kraj, i razlomci i decimalni brojevi mogu se zapisati u obliku postotka. Na narednih nekoliko slajdova vidite nekoliko online izvora za vježbu. Dakle, to su igrice i aplikacije koje vam mogu poslužiti za vježbu i za dodatno produbljivanje znanja o razlomcima i decimalnim brojevima. I što reći za kraj? Do sljedeće video lekcije, srdačan pozdrav!